Očekujem da komisija jasno predloži ono što su dva ključna temelja uopće našeg rada u Europskoj uniji, a to su borba protiv klimatskih promjena, zadržavanje ambicije od 6% i naravno ono što je s druge strane čitav jedan resor, a to je pitanje zaštita potrošača. Ovdje uopće ne govorimo o tome elementu kad govorimo o čipsevima, čokoladicama, onda govorimo o zaštiti potrošača, ovdje govorimo o gorivu koje koriste svi građani Europske unije. Naravno da u tom kontekstu maksimalno zagovaram zeleno gospodarstvo i ulaganje u zeleno gospodarstvo. Međutim, činjenice i problemi koji postoje u jednom dijelu Europe, govoreći konkretno o Estoniji, je nešto što Europska unija treba uzeti u obzir i pomoći takvom gospodarstvu. Jer naravno ne možemo ljude ostaviti bez posla samo zbog nekih specifičnih situacija.